tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, pratite Dnevnik, izdvajamo najvažnije vijesti. Obilježen dan šehida, položeni vijenci i odata počast najhrabrijim sinovima Bosne i Hercegovine. Migrant iz Maroka preminuo nakon povreda nanesenim nožem u tuči u Velikoj Kladuši. Članovi PSG-a na protestima u Beogradu tražili odgovore o istrazi ubistva Olivera Ivanovića. Austrijski kancelar Sebastian Kurz založio se danas za jedinstveniju i fokusiraniju u Europsku uniju. Poručio je i da će Austrija nastaviti da podržava europski put zemalja Zapadnog Balkana. Suživot u Bosni i Hercegovini moguć. Porodica Mesuda Karanovića pomaže obnovi hrama svetih apostola Petra i Pavla u osretku nadomak Cazina. Migrant iz Maroka smrtno je strada u tuči u Velikoj Kladuši. Potvrdila je ovo portparolka MUP-a Unsko-sanskog kantona Snežana Galić. Kako je istakla, došlo je do tuče između migranata, prilikom čega jedan migrant drugom nanio povrede nožem, nakon čega je 24-godišnji migrant iz Maroka podlegao. Prema njenim riječima, policijski službenici još uvijek rade na dokumentovanju krivičnog dijela ubistva. Sinoć oko 23 sata obavještena je policijska stanica Velika Kladuša da je u ulici Đure Pucara Starog u Velikoj Kladuši došlo do međusobne tuče više migranata u kojem je jedno lice smrtno stradalo od povreda zadobijenih hladnim oružjem nožem. Radi se o licu koje je državljanin Maroka i 94. godište. Uviđeno lice mjesta obavili su policijski službenici sektora kriminalističke policije i policijske stanice Velika Kladuša pod nadzorom tužioca kantonalnog tužilaštva i koji nastavlja i dalji rad na dokumentovanju krivičnog djela ubistva. U našoj zemlji danas se obilježava Dan šehida. To je dan sjećanja na veličanstveni podvig bosanskih vojnika i njihovog neustrašivog žrtvovanja za slobodu i domovinu. Na šehidskom spomen mezarju Kovači i mnogim drugim bosanskim mezarima i haremima, učenjem Kurana danas je odata počast najhrabrijim sinovima Bosne i Hercegovine. Iako su mnoge majke za vrijeme rata izgubile svoje sinove, žene svoje supruge, a djeca svoje očeve i uprkos bolu koji osjećaju, ističu ponosni su na svoje najbliže. Oni su, kako kažu, dali svoje živote kako bi buduće generacije mogle živjeti u miru i na svojoj zemlji. Izgubila sam supruga, moj suprug je dao život za Bosnu i Hercegovinu. Drago mi je što su izabrali jedan dan za dan šehida, da se sjetimo naših koji su dali svoje živote za našu prelijepu Bosnu i Hercegovinu, za budućnost vašu. Nadam se da se nikad više neće ponoviti rat, nikad nikome i da nijedno dijete neće odrasti bez oca kao što je moj. Sabahita Prepoljac za vrijeme agresije na našu zemlju izgubila je muža i sina. Današnji ovaj dan je strašno težak, jer mada mi je sutra i godišnjica. Skroz čovjek potresen, ali kažem opet, kad vidim da je došlo ovako svijeta, puno nekako mi je ko lakše. Da ovi naši dragi šehidi nisu zaboravljeni. Znači, što bi trebalo uvijek da se posjećaju. Stali su, dali su nam ovu slobodu koju danas slobodno hodamo po ovoj zemlji. Ovo se ne smije zaboraviti. Obilježavanjem dana šehida, kako je kazao glavni imam oružanih snaga Bosne i Hercegovine, želi se pokazati da su oni među stanovnicima Bosne i Hercegovine itekako živi, te da nikada neće pasti u zaborav, a današnje okupljanje pokazatelj je opredjeljenja da se gradi mir u našoj zemlji. Obilježavanjem ovog dana nije potrebno našim šehidima i poginulim borcima, ona je potrebna nama. Mi vjerujemo da Allah šanuhu je najbolje bosanske sinove koji su dali svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine nagradio direktno džennetom, ali naš dolazak ovdje na šejska mezare, na Kovače, širom Bosne i Hercegovine u stvari pokazuje opredeljenje da želimo da negujemo pozitivne narative, pozitivnu priču o najboljim bosanskim sinovima, a u isto vrijeme da pokažemo da smo se opredijelili za mir.
Osim što su sačuvali cjelovitost naše zemlje, šehidi su ostavili jasnu poruku svima onima koji dalje prijete miru u našoj zemlji, da postoje ljudi koji će dati život braneći ovu zemlju. Naposlijetku je istaknuto kako šehidi neće biti zaboravljeni, a po islamskom učenju njihova šehidska blistava žrtva nosi neizbrisiv pečat besmrtnog čina. I ne kažite za one koji su na Allahovom putu poginuli, mrtvi su. Ne, oni su živi, ali vi to ne opažate. U nastavku ćemo i o drugim temama. Iz DNS-a su danas istakli kako će vrlo ozbiljno razmotriti izvještaj anketnog odbora u vezi sa smrću Davida Dragičevića. Kako su kazali, u izvještaju im je zasmetalo što je Dragičevićeva smrt okarakterisana kao ubistvo, ali je problem i u radu tužilaštva koji slučaj nisu riješili ni nakon 3 mjeseca. Predsjednik DNS-a Marko Pavić našao je zamjerku izvještaju anketnog odbora jer je, navodi, smrt Davida Dragičevića okarakterisana kao ubistvo. Mislim da je ovaj odbor tu preuzeo ovlaštenje nekoga drugoga, istakao je Pavić misleći na okružno javno tužilaštvo. On je napomenuo da nije razgovarao sa predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom o tome kako će poslanici vladajuće koalicije glasati na predstojećoj sjednici o pomenutom izvještaju. Nismo stručni za tu oblast, da mi dajemo neke kvalifikacije, mislim da to zaista nije dobro. To krnji pravnu državu, to sve pravne postulate ukida, DNS ne bi želio da to radi, ali će DNS učiniti sve da se smrt ovog mladića rasvijetli. Lider DNS-a danas je prokomentarisao i sve učestalije proteste građana, ističući da su oni zakonski, regulisani, politički i normalan proces. Niko ne treba da ima ništa protiv protesta, jer su oni način izražavanja mišljenja grupe građana. Međutim, Pavić dodaje da je kod nas problem to što oni na kraju dobijaju političku dimenziju. Znači, oni nisu izraz volje građana, izraz, da tako kaže, bunta građana, nek su odraz političke volje nekih stranaka, nekih pojedinaca koji nisu uspjeli na jedan legalan način preko institucija da riješe svoje probleme. Pavić je poručio da su izbori blizu i da svi koji su nezadovoljni mogu sami da odluče i biraju ko će ih voditi u budućnosti. A već danas pravo glasa imaju građani Turske koji borave u našoj zemlji. Naime, od jutro su u Sarajevu otvorena biračka mjesta za glasanje na predsjedničkim i parlamentarnim izborima koji će u Turskoj biti održani 24. juna. Biračka mjesta će biti otvorena danas i sutra u periodu od 9 do 21 sat. Državljani Republike Turske i svih dijelova Bosne i Hercegovine od jutros obavljaju građansku dužnost na ovogodišnjim izborima na kojima se bira predsjednik države i zastupnici u Turskom parlamentu. Među prvima glasao je turski ambasador u našoj zemlji Haldun Koç. Drago mi je da se glasanje poklopilo s Ramazanskim bajramom i želim da proces glasanja prođe u prazničnoj atmosferi. Poduzeli smo sve mjere kako bi proces glasanja bio transparentan, pravedan, demokratski i siguran. Želimo da rezultati ovih izbora donesu prosperitet i još više ojačaju Republiku Tursku. Ukupni procenat izlaznosti turskih birača izvan granica Turske na posljednjem referendumu bio je 49%, dok u Bosni i Hercegovini taj procenat prelazi 50%. Za predsjedničke i parlamentarne izbore 24. juna u Turskoj registrirano je ukupno 59.291.328 birača, od čega je oko 3 miliona izvan granica Republike Turske. Izašao sam na izbore da obavim svoju građansku dužnost. Nadam se da će izborni rezultati biti hajirli i sasrećom u našoj zemlji, snažnoj Turskoj. Proces glasanja za državljane Turske u inostranstvu biće održan u 60 zemalja na ukupno 123 biračka mjesta, a osim u Sarajevu birališta za junske izbore, kada je riječ o regionu, otvorena su još u Skoplju, Prištini, Tirani te prvi put u Beogradu. Članovi pokreta Slobodnih građana danas su ispred zgrade predsjedništva Srbije u Beogradu tražili odgovore o istrazi ubistva Olivera Ivanovića, lidera kosovske građanske inicijative SDP. Kako su kazali, prošlo je 5 mjeseci od njegovog ubistva, odgovora još uvijek nema, iako je srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić svojevremeno izjavljivao kako će slučaj biti riješen za 2 sedmice. Ko je ubio Oliver Ivanović? Oko 20 članova pokreta Slobodnih građana okupili su se ispred zgrade predsjedništva u Beogradu, držeći transparent na kojem je pisalo ko je ubio Olivera Ivanovića, a također su nosili u rukama papire sa istim pitanjem.
Mi ovim putem želimo da postavimo pitanje ne samo Aleksandru Vučiću, nego i svim državnim organima. Dokle se stiglo sa istragom ubistva Olivera Ivanovića? Da li naši državni organi učestvuju u toj istrazi i da li rezultate nema zato što su nesposobni da to učine ili zato što to ne žele da učine. Istaknuto je kako je Ivanović bio čovjek koji je u politici uvijek plivao uzvodno i koji se zalagao za politiku mira, blagostanja i pomirenja svih koji žive na teritoriji Kosova. Svjedoci smo kopernikonskog obrta u javnim nastupima državnih zvaničnika. Odjedan put Oliver Ivanović više nije najveći izdajnik koji hoda zemljom Srbijom i Kosovom i Metohijom. I Aleksandar Vučić, predsjednik Srpske napredne stranke, je na vanrednoj konferenciji za medije u svom maniru i naravno mimo svih ustavnih nadležnosti obećao da će u roku od 2 nedelje Srpske bezbednostne službe izaći pred građane sa konkretnim informacijama o ubistvu Olivera Ivanovića. Od tog datuma je prošlo gotovo 3 meseca. Nismo čuli ni jednu jedinu reč. Članovi PSG-a najavili su da će svakog petka u narednom periodu dolaziti na isto mjesto dok ne dobiju odgovore koje im je vlast dužna, te su pozvali druge političke organizacije i građane da im se pridruže. 4 osobe su poginule, a 2 su zadobile teže tjelesne povrede u stravičnoj saobraćajnoj nesreći kod Čačka. Do nesreće je došlo sinoć oko 23 sata kada je jedan vozač uslijed neprilagođene brzine kretanja sustigao i udario drugi automobil koji se kretao ispred njega u istom smjeru. Vozač je privedena, 1 osoba je lakše povrijeđena. Pacijentkinje koje su noćas primljene u jedinicu intenzivnog liječenja opšte bolnice u Čačku nakon povrede u saobraćajnom udesu su obe svesne. To su 2 vrlo mlade žene. Prva ima povrede multiple gornjih i donjih ekstremiteta, nagnječenje grudnog koša i trbuha sa daljom observacijom trbuha. Druga pacijentkinja, također vrlo mlada, nema povrede lokomotornog sistema sa očuvanim stanjem svesti i daljem praćenjem stanja u trbuhu. Zbog obilnih kiša i izljevanja rijeke Mlave u Petrovcu u Srbiji već drugi dan je vanredna situacija. Nakon što je pukla i brana na rijeci Busur, stanje se dodatno zakomplikovalo. 2/3 ove općine su poplavljene, a oko 30 sela je pretrpjelo štetu. Stanovnici općine Petrovac na Mlavi suočavali su se prethodnih dana sa životnom dramom, a Radeta Tasića, poljoprivrednika iz sela Burovac, od sigurnog utapanja spasila je supruga koja mu je pružila zavijesu kojom ga je izvukla iz vode. Prva voda je udarila oko 11:30, to je bilo, mislim, manja, druga negdje oko 1 sat. Ja sam na radionicu vamo jednu bio, žena mi tišla na ulaz u kuću novu vamo. Međutim, voda tako brzo rasla da sam ja nisam mogao ni da mrdnem više. Ja sam ostao na vratima, žena izašla na stepenici gore na spratu i na prozor mi izvukla. Sekundno se nisam upustio sa te zavese. Ona me na zavesu izvukla, jedva me ona izvukla. Njegov komšija Žika Ljubostavljević kazao je kako mu je voda za nekoliko minuta odnijela sve što je stekao za 42 godine rada u Austriji. Sve sam izgubio, 42 godine sam bio u Austriji. Sad nemam ništa, ljudi. A je vam voda ušla u kuću? I jedna kuća, i druga kuća, i garaže, i sve, i auto potopljen, i sve živo. Verujte. Da. Verujte, teško je. Mnogo je teško, a šta znam da vam kažem, to je stvarno, hvala Bogu, samo kad smo živi. Voda je ušla u kuće, odnijela dijelove cesta, a ugroženi su i izvori pitke vode. Neka sela ostala su bez struje, a u samom Petrovcu zatvorene su škole i vrtići. Materijalna šteta još uvijek nije utvrđena. Sabirat će se, kaže resorni ministar, u ponedjeljak. Ćemo da popisujemo, to su objekti, da li je došlo do oštećenja. Da li je došlo do oštećenja i objekata infrastrukture, se proceni kolika je to vrednost. Škola, poljoprivrednog zemljišta i onda nakon toga da izađemo i sa finansijskim sredstvima koja su neophodna da se kompenzuju te stvari. Zato postoji kancelarija za javno ulaganje i zato smo u krajnjoj liniji u 2014. godine funkcionišemo potpuno isti način. Kako je kazao Nedimović, sva sredstva koja država ima bit će stavljena na raspolaganje kako bi se ovo mjesto što prije obnovilo. Mještani ističu i da je do poplava dolazilo i ranije, ali nikada u ovom obimu. Inače, situacija je danas znatno bolja. Kiša ne pada, ali je prethodno za 7 sati u toj općini palo 125 litara kiše.
Austrijski kancelar Sebastian Kurz založio se danas za jedinstveniju i fokusiraniju Europsku uniju sa manjom administracijom u Briselu. On je u govoru na Europskom forumu Vahau ponovio kako je, pored ostalog, cilj da se pojača zaštita vanjske granice, dodajući kako treba stvoriti takvu situaciju da migranti uopće ne krenu na put ka Europi. Budući da Austrija od jula predsjedava Europskom unijom, Kurz je poručio i kako se diskusija članica mora voditi na fair i ravnopravnoj osnovi. Istakao je i kako će Austrija nastaviti podržavati europski put zemalja Zapadnog Balkana. Austrija podržava perspektivu Europske unije za Zapadni Balkan i nastavit će naporno raditi i tokom svog predsjedavanja Europskom unijom. Stabilnost i sigurnost u susjedstvu su u našem interesu. Američki dužnosnici potvrdili su da je na američko-meksičkoj granici skoro 2000 djece odvojeno od svojih roditelja zbog nove imigracijske politike nulte tolerancije. Administracija brani politiku nulte tolerancije kojom se zahtjeva da se odrasli odmah protjeraju, a djecu odvajaju od njih. Na američko-meksičkoj granici vlada je razdvojila najmanje 2000 djece od roditelja nakon što je Trumpova politika nulte tolerancije zaživjela od aprila ove godine. Djecu zadržavaju u improviziranim kazneno-popravnim centrima dok se njihovi roditelji suočavaju sa kaznenim progonima. Maloljetnu djecu odvajaju od roditelja i time im zauvijek ostavljaju ožiljke. Američki predsjednik Donald Trump ponovio je da mrzi što djecu ilegalnih imigranata na granici odvajaju od roditelja. Odgovornost je prebacio na demokrate. Prema njegovim riječima, demokrati moraju razgovarati s administracijom kako bi se promijenila politika osiguravanja granice. Demokrati su nametnuli tu politiku našoj naciji. Ne sviđa mi se to, kao ni odvajanje djece od roditelja. Potrebni su nam zidi sigurnost granice i moramo prestati s hapšenjem kriminalaca i njihovim puštanjem na slobodu. Moramo promijeniti zakone. Čelnica parlamentarne manjine Nancy Pelosi politiku je nazvala sramotnom te rekla da za nju nema pravnog opravdanja. Predsjednik koristi djecu u političke svrhe. Ova politika je sramna i za nju nema pravnog opravdanja. Unatoč oštroj kritici aktivista za ljudska prava, dužnosnici američke administracije rekli su da vlasti samo slijede zakon politikom nulte tolerancije i odgovaraju na povećanje broja porodica koje stižu na američko-meksičku granicu. Paul Manafort, bivši voditelj Trumpove predsjedničke kampanje koji se trenutno nalazi na slobodi, suđenje će ipak čekati u zatvoru. Naložila je ovo američka savezna sutkinja 7 dana nakon što je posebni istražitelj Robert Mueller Manforta optužio za vršenje pritiska na svjedoke. Muellerovi advokati su s tim u vezi uvjerili sutkinju Amy Berman da bi Manafort trebao čekati suđenje iza rešetaka. Bivši voditelj Trumpove kampanje Paul Manafort vraćen je u zatvor. Manafort se tereti zbog rada za Viktora Janukovića, bivšeg ukrajinskog predsjednika i saveznika ruske vlade. Do sada se nalazio u kućnom pritvoru, ima uređaj za praćenje, međutim, nakon ovih optužbi, sud je odlučio da ga vrati u zatvor gdje će i dočekati suđenje zakazano za septembar. Nisam imala izbora nego ukinuti mu slobodu nakon novih optužbi. Ne mogu to zanemariti. Ovo nije škola. Ne mogu vam oduzeti telefon. Predsjednik SAD-a Donald Trump nazvao je odluku suda pretjeranom te izjavio kako nije znao da je Manafort glava mafije. Ali u jutrošnjoj izjavi Trump se ogradio od slučaja bivšeg vođe svoje predsjedničke kampanje. Paul Manafort radio je za mene jako kratko. Radio je za mnoge druge republikance, a za mene oko možda 49 dana. Zapravo Manafort je za Trumpovu kampanju radio 144 dana. Današnja odluka znači da će Manafort provesti najmanje naredna 3 mjeseca. Iza rešetaka čekajući suđenje u Washingtonu i Virginiji. Njegovi advokati tvrde da on nije znao ko su vladini svjedoci. Sugerisali su da bi tužitelji trebali identificirati svjedoke, te da bi tada sutkinja mogla reći Manafortu koga ne smije kontaktirati. U haremu careve džamije u Sarajevu sinoć je upriličen tradicionalni bajramski prijem koji je povodom Ramazanskog bajrama organizirao reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Prijemu su prisustvovali brojni predstavnici organa i ustanova Islamske zajednice, vjerskih zajednica i crkava, državnih i političkih organa, diplomatskog kora te kulturni i javni radnici. U prigodnom obraćanju zvanicama Kavazović je kazao da je bajram kojeg obilježavaju muslimani širom svijeta, simbol pobjede vjere i volje nad slabostima ljudske duše.
A pred sam kraj dnevnika donosimo jednu lijepu priču o suživotu u Bosni i Hercegovini. Naime, ključevi hrama svetih apostola Petra i Pavla u osredku nadomak Cazina povjereni su na čuvanje Mesudu i Fatimi Karanović. Mesud i Fatima ne samo što su prve komšije uz dvorište hrama, njih dvoje su i jedni od inicijatora i pomagača u obnovi hrama i održavanju. Obnova hrama počela je 2012. godine. Okupili su se vjernici i stanovnici Osretka. Služena je prva sveta liturgija i prelomljen slavski kolač. Sakupljeni su prvi prilozi za obnovu hrama i priča je krenula. U toj proslavi i u našoj dobroj namjeri koju smo zamislili, učestvovali su i od prvog dana, čak su bili inicijatori naše komšije, ovdje prve komšije, porodica Karanović. Činjenica ističe paroh Derajić da jedna bošnjačka porodica pomaže u rekonstrukciji pravoslavnog hrama najbolje svjedoči o ljepoti suživota na prostoru krajine, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Može se reći da mi imamo dobre iskustva sa porodicom Karanović, koji su, eto, mi ih smatramo tu domaćim, ne samo komšijama, nego oni su sama prisutni u svemu što mi radimo oko ovoga hrama. Oni su tu prve komšije i od početka su pritekli u pomoć oko obnove hrama i tu su prisutni svakodnevno. Obnova hrama svetih Petra i Pavla u Osretku potekla je i veće prisustvo pravoslavnih vjernika na tom području. Međutim, da li će ona potaknuti njihov ostanak i povratak ovdje, eto sada nije naše pitanje i nije u našim moćima i u našim rukama. Inače, na području Velike Kladuše postoje dvije obnovljene crkve, crkva Svetog Georgija u Velikoj Kladuši i crkva Preobraženja Gospodnjeg u Bosanskoj Bojni. Paroh Derajić je istakao i da su odnosi sa lokalnim vlastima, ali i sa većinskim bošnjačkim stanovništvom dobri, te da je suživot očigledno moguć. Toliko u dnevniku, slijede sport i vremenska prognoza. Ugodno večer.